Hrčeš ili još gore živiš s nekim ko hrče? Gotovo mi je nemoguće zaspati. Tata tako glasno hrče. Pozdrav i dobrodošli. Ako ti ili tvoj partner hrčete, imate sreće što ste uhvatili ovu emisiju. Snore Solution je najefikasnije rješenje protiv hrkanja koje će ti napokon omogućiti san koji zaslužuješ. Ovako funkcionira. Kada utoneš u san, mišići koji ti okružuju dišni sustav opuste se, ograničavajući protok zraka. Stvaraju se vibracije između mišića i stijenke grla, tako dolazi do glasnog hrkanja. Kada se nosi Snore Solution, čeljust se prilagodi na idealnu poziciju, a jezik se pomiče gore prema nepcu. Kanali za protok zraka ostaju otvoreni i ne dolazi više do hrkanja. Snore Solution tako je jednostavan za korištenje. Dovoljno ga je namjestiti u usta prije spavanja. Dostupan je u 2 veličine, jedan za muškarce i jedan za žene. Prilagođava se svakoj čeljusti. Tako je udoban da nećete ni primijetiti da ga nosite. Nikada više nećete hrkati. Nikad prije nije bilo tako jednostavno riješiti se problema hrkanja do Snore Solutiona. Putem ove TV ponude naruči odmah i dobit ćeš Snore Solution po nevjerojatnoj cijeni od 299,99 kuna. Radi se o revolucionarnom proizvodu pomoću kojeg ćeš napokon imati miran i vedar san. Naruči Snore Solution odmah. Napokon ćeš imati čvrst i odmoran san koji tvoje tijelo zaslužuje. Naruči odmah. Nazovi odmah i naruči svoj Snore Solution. Ako naručiš 2, dobit ćeš ih za samo 449,99 kuna. Ovo je ekskluzivna TV ponuda koju nećeš naći nigdje. Tako je tvoj poziv ključan. Što prije naručiš, prije ćeš se riješiti problema hrkanja jednom zauvijek. Napokon postoji način da ostvariš miran i vedar san svake noći. Naruči Snore Solution odmah.